Član predsjedništva SNSD-a Sanja Vulić izjavila je da se u SNSD-u, iako se znalo, nikada nije naglas govorilo da je Lazar Prodanović od onih koji su stalno na liniji sa strancima, a što je i sam dokazao kada je u maju primio svjedočenog srbomrzca Majkla Marfija, istog onog koji je naredio likvidaciju Milorada Dodika, čovjek koji je Prodanoviću sve dao i ukazao mu maksimalno povjerenje. Ne samo Milorad Dodik, već i mnogi od nas u SNSD-u znaju ko su oni koji sjede u našim redovima, a na stalnoj su vezi sa stranim ambasadorima, pa čak i na njihovim platnim spiskovima otkriće se sve, neki sami sebe kao što je to učinio Prodanović, neke će otkriti vrijeme, a neke otkrićemo mi, istakla je Vulićeva za srnu. Ona je podsjetila da se Prodanović još u maju sam razotkrio za koga radi i čije naloge izvršava, kada je u Bratuncu primio najvećeg srbomrca Marfija, koji predano radi na uništenju Republike Srpske i stvaranju unitarne Bosne i Hercegovine. Još tada se znalo dodala je Vulićeva da će uskoro nastupiti rasplet i da će Prodanović do kraja biti ogoljen, jer zadaci i nalozi koji ispostavljaju ambasade moraju se izvršavati u tačno zadato vrijeme, pa odatle i dobro plaćeni monolog poštenog doktora Lazara na sjednici Skupštine opštine Bratunac. Ona je upitala Prodanovića i da li ga je sramota koliko je mandata bio poslanik i koliko puta je bio kandidat za razne pozicije, zahvaljujući nikom drugom nego SNSD-u i Miloradu Dodiku. Ona je navela da je izvini najmanje što Prodanović treba da kaže Miloradu Dodiku, jer dobrota predsjednika snsd je takve nezahvalnike kakav je Lazar Prodanović održala sve ove godine na političkoj sceni. Bez potpisa Milorada Dodika na glasačkom listu i SNSD ovog slogana, Prodanović ne bi bio izabran ni za člana mjesne zajednice. Svaki glas koji je dobio nije rezultat njegovog rada i truda, već SNSD-a imena Milorada Dodika, koji stoji iza svih nas, istakla je Vulićeva.